Još od uhićenja Nadana Vidoševića, hrvatska javnost se pita što je to zapravo HGK, koja je njihova svrha i što bi oni trebali raditi. Odgovore na ova pitanja smo potražili kod njihovog novog predsjednika. Dakle, recite mi, što je to zapravo Hrvatska gospodarska komora? Hrvatska gospodarska komora je jedna uvažena organizacija posvećena jednom cilju, a to je izvlačenje i pranje novaca hrvatskih poreznih obveznika i poduzetnika. Što, stvarno? Da, naravno. Ja sam mislio da to svi znaju, to je stvar opće kulture. Ja sam mislio da ste vi organizirani kako bi pomogli poduzetnicima, a ovo sa pranjem novaca samo da je nešto, ono, usputno. Ne, vi ste nešto krivo shvatili. Posao Hrvatske gospodarske komore jest pranje novca, a sve ovo usputno je birokracija. Pa kako je moguće prati novac? Pa kako mislite, vrlo jednostavno, izvučite novac van, stavite ga u perilicu. Ma ne, nisam mislio na te, nego zašto vam je potrebna čitava organizacija za pranje? Aha, to mislite, pa neće vam nitko dati novac samo ovako, zar ne? Ljudi bi se pobunili. Dakle, mi smo morali prvo osnovati komoru da bi prisilili poduzetnike da nam plaćaju članarinu kako bi mi štitili njihove poslovne interese. Ali kako niko nije posumnjao, vi već 20 godina niste ništa napravili. Pa dobro, tako stvari ne idu kod nas, zar ne? Dakle, mislim, katolička crkva troši milijune, pa ih niko ne pita šta je s tim. ZAMP troši milijune, nitko ne zna gdje to ide. Hrvate očigledno ne zanima gospodarstvo i ekonomija, zato smo mi ovdje da se brinemo o tome. Ajmo ovako, da ja želim organizirati takvu jednu komoru, što bi trebao činiti? Ja se bojam da ste vi ipak malo zakasnili, znate, Franjo Tuđman više nije živ.